U Hrvatskoj je trend samoliječenja sve rašireniji posljednjih godina, ali u usporedbi sa zapadnoevropskim zemljama svijest o vlastitom zdravlju i samopomoći još uvijek nije na zadovoljavajućoj razini. To je rezultat nedostatka edukacije, nedostatka razine svijesti o tome koliko je zdravlje važno i kako možemo preuzeti odgovornost za vlastito zdravlje. I rekla bi onda da nekako krovno, institucionalno u zdravstvenom sustavu ne postoje jasne smjernice koje bi poticale naše građane na brigu o vlastitom zdravlju. Samoliječenje podrazumijeva odabir i upotrebu bezreceptnih lijekova, dodataka prehrani i medicinskih proizvoda u svrhu prevencije ili liječenja bolesti ili simptoma koje pacijenti sami prepoznaju. Širi pojam od samoliječenja je samoskrb koja obuhvaća sve aktivnosti koje pacijenti čine kako bi spriječili i liječili bolesti. Obuhvaća prehranu, tjelesnu aktivnost, samopreglede, redovito uzimanje kronične terapije. Ova pandemija nam je dala jednu novu perspektivu zapravo brige o vlastitom zdravlju i mislim da svi zdravlje cijenimo više i motiviraniji smo više investirati u svoje zdravlje. Udio bezreceptnih lijekova na ukupnom tržištu lijekova Hrvatske prošle je godine iznosio tek 13%. Ako promatramo, na primjer, Hrvatsku, koliko se troši po glavi stanovnika u odnosu na druge zemlje u Europi, i nekakav u Hrvatskoj prosjek je oko 50 eura prosječni hrvatski građanin troši na OTC lijekove. U nekim najrazvijenijim zapadnoevropskim zemljama to iznosi čak 100 eura i preko 100 eura. Što bi značilo da prosječni stanovnik Hrvatske na bezreceptne lijekove troši gotovo upola manje od Europljana. Iako sastav kućne ljekarne ovisi o broju i zdravstvenom stanju pa i dobi ukućana, neke bi bezreceptne lijekove svakako trebala sadržavati. Jedan od lijekova za snižavanje povišene tjelesne temperature, znači jedan lijek za ublažavanje bolova. Onda recimo kod pacijenata koji imaju proljev ili povraćanje bilo bi korisno u kući imati probiotik ili neki dodatak elektrolita kako bi se pacijent brže oporavio i nadoknadio tekućinu. Korisno bi bilo imati neki dezinficijens za rane ili posjekotine, isto tako neko sredstvo za ublažavanje opeklina. Plastere, sterilne gaze i naravno toplomjer. Ako pacijent nije siguran što bi trebao imati u ljekarni, uvijek je preporuka savjetovati se s liječnikom ili ljekarnikom, posebice trudnice, dojilje, starije osobe i kronični bolesnici. Ukoliko se ovi preparati o kojima smo rekli koriste u skladu sa deklaracijama i u skladu sa uputama koje je dao zdravstveni radnik, nekakve opasnosti su minimalne. Hrvatska udruga proizvođača bezreceptnih lijekova čak je izdala opsežan priručnik za samoliječenje koji je namijenjen širenju znanja o samoskrbi i samoliječenju. Iako je namijenjen prvenstveno ljekarnicima, koristan je općoj populaciji i dostupan u online obliku. Cijeli priručnik je sveobuhvatan jer je doista razrađen na 400 stranica kvalitetnog sadržaja gdje smo skupili 34 autora koji su na neki način eksperti u određenim područjima. Podijelili smo ga u 10 cjelina prema zdravstvenim sustavima, koža, urogenitalni sustav, spolni organi, dišni sustav. I svaku manju zdravstvenu tegobu su obradili na jednak način kako bi se svi snašli što jednostavnije. U planu imaju razradu novog priručnika koji bi bio namijenjen isključivo pacijentima. Do tad naše sugovornice svima savjetuju sljedeće. Mislim da nas očekuje sindemija. Šta to zapravo znači? To znači da se očekuje pojava nekih novih paralelnih pandemija vezanih za kronične nezarazne bolesti zbog toga što se neki dijagnostički postupci sad odgađaju i terapija se ne uzima na vrijeme. I zato pozivam sve naše gledatelje da zaista budu proaktivni i odgovorni, ulagati u vlastito zdravlje. Kad god se kod pacijenta pojavi neki manji zdravstveni simptom, prva vrata na koja bi trebalo pokucati je ljekarna. Ljekarnik ima takva znanja i vještine da će on procijeniti da li pacijent treba ići dalje liječniku obiteljske medicine ili ne, a to je upravo važno iz razloga
jer su ordinacije liječnika obiteljske medicine pune pacijenata koji se zapravo mogu samo liječiti.